Poštovani gledatelji, dobro večer. Pratite vijesti mreže TV Zagreb. U Sisačkoj šumi Brezovica, na mjestu gdje je početkom Drugog svjetskog rata osnovana prva naoružana antifašistička postrojba, ne samo u Hrvatskoj, već i u okupiranoj Europi, održana je središnja svečanost obilježavanja dana antifašističke borbe. Jer prvi sisački partizanski odred osnovan je upravo u Brezovici 22. lipnja 1941. godine. U spomen parku Brezovica i ove godine brojna izaslanstva i građani na obilježavanju dana antifašističke borbe, koje su organizirali Savez antifašističkih boraca i antifašista Republike Hrvatske i grad Sisak. Pod nos spomenika prvom sisačkom partizanskom odredu i ove godine umjesto vijenaca crveni karanfili, kako bi se prikupila sredstva za obnovu spomenika. Dan antifašističke borbe obilježava se 22. lipnja od stjecanja neovisnosti Republike Hrvatske. Jer ako ne znamo cijeniti svoju povijest i borbu 77 partizana i partizanki, hrvatske mladosti koja je otišla iz svojih domova i pridružila se narodno-oslobodilačkoj borbi i svrstala nas među zemlje pobjednice Drugog svjetskog rata, onda ćemo biti osuđeni da ponavljamo greške koje smo već prevladali. I ponovno utvrđujemo gradivo iako se ono nalazi zapisano i u Ustavu Republike Hrvatske, istakla je sisačka gradonačelnica. Gradivo je to koje bi trebali ponoviti suci Visokog prekršajnog suda, kojima je očito... Očito im je potreban popravni iz poznavanja vrijednosti koje su sagradile današnju Hrvatsku. Na isti popravni bi trebali i neki članovi dosadašnje vlade, mnogi kandidati za Hrvatski sabor, neki visoki crkveni dužnosnici, neke udruge koje vole hodati, ali i poneki urednik s javne televizije. Dan antifašističke borbe ove godine obilježava se 79 godine nakon osnivanja prvog partizanskog odreda. Za shvatiti značenje dana antifašističke borbe i 75. godišnjice pobjede nad silama mraka, nije dovoljno samo formalno prisustvovati proslavi u šumi Brezovica, otkuda je u neizvjesnu borbu protiv nadmoćnog neprijatelja krenula grupa hrabrih Sišćanki i Sišćana predvođena Vladom Janićem Capom, napustivši obitelj i sigurnost svojih domova, nego ova proslava državnog praznika i odavanje počasti herojima narodno-oslobodilačke borbe treba biti trajni podsjetnik na dužnost svakoga od nas. Da 365 dana u godini, a ne samo jedan dan, pružamo otpor svima koji žele ograničiti slobodu, jednakost i prava bilo kome u našoj domovini. U antifašističkoj borbi u Hrvatskoj aktivno je sudjelovalo više od 500.000 hrvatskih građana, od toga preko 230.000 Hrvata, a upravo osnutak sisačkog odreda označio je njen organizirani početak. Bilo je to u vrijeme kada je fašizam diljem Europe bio u naponu snage, rekao je izaslanik predsjednika Republike. Kada je sloboda jednog cijelog kontinenta doslovno visjela u koncu i kada su mnogi mislili da je ona već nepovratno pripada prošlosti. U tim vremenima našli su se ljudi koji su imali hrabrost, snage i viziju da kažu ne. Izaslanik predsjednika vlade istakao je kako danom antifašističke borbe obilježavamo i oružani otpor Republike Hrvatske nacističkom poretku u Europi za vrijeme Drugog svjetskog rata, kao i pobjedu saveznika nad Hitlerom. Taj datum simbolizira i činjenicu da je Hrvatska danas jedna od zemalja pobjednica Drugog svjetskog rata. Prije gotovo 80 godina hrvatski građani različitih nacionalnih, vjerskih i etničkih pripadnosti vođeni idealom slobode započeli su borbu, a potom konačnom pobjedom nad fašizmom i postavili temelje na kojima je izgrađena i današnja europska Hrvatska. U prvom sisačkom partizanskom odredu bili su okupljeni radnici, seljaci i intelektualci, vođeni idealima slobode, jednakosti i socijalne pravde. Podsjetimo i kako je tijekom Drugog svjetskog rata poginulo 39 boraca iz redova prvog partizanskog odreda, a 10 ih je proglašeno narodnim herojima. Hrvatski zavod za transfuzijsku medicinu u Petrovoj 3 poznato je odredište dobrih i plemenitih ljudi. Darivanje krvi veliki je čin, a za to ne treba prevelika hrabrost, samo dobra volja. Petrova 3 poznata je adresa. Tamo dolaze svi ljudi koji su voljni dati dio sebe kako bi spasili nečiji život. Da bi netko bio darivatelj krvi,
naravno jedini i najvažniji preduvjet je da je dobar čovjek, odnosno da to želi. Dakle, to je osobna odluka. Mi svakako imamo određene kriterije po kojima zapravo odabiremo one ljude koji mogu u određenom trenutku darovati krv, jer nam je u cilju prvenstveno zaštititi zdravlje darivatelja kako bi ponovno mogao doći, ali isto tako posredno zaštititi zdravlje primatelja krvi. Dakle, punoljetne mlade osobe u dobi između 18 i 65 godina života, ukoliko se dobro osjećaju, ukoliko zaista imaju u sebi prepoznatu i osviještenu tu želju da pomognu nekome kome je to lijek izbora, moraju imati više od 55 kg tjelesne težine, mogu pristupiti darivanju krvi. A onda mi odlučujemo jesu li u tom trenutku podobni i hoće li to darivanje ili naškoditi, ili bi možda naškodilo njima, pa ih odgađamo, ili se može dogoditi da zbog nekakvih stanja bolesti mogu naškoditi primateljima. Postupak darivanja vrlo je jednostavan i ne traje dugo. Čisto radi fiziologije, jer žene zbog fiziološki gube određene količine krvi tijekom svakog mjeseca i onda idemo na maksimalnu poštednost dama pri darivanju krvi. Dakle, dečki mogu svaka 3 mjeseca, odnosno 4 puta godišnje, a dame, kad govorimo o punoj krvi, a dame svaka 4 mjeseca, odnosno 3 puta godišnje. Uz klasično darivanje krvi, krv se može dati na više načina i za širu upotrebu. Ja se usudim reći, mi smo jedini koji u Hrvatskoj zaista možemo dokumentirati da u Hrvatskoj žive dobri ljudi. I takvih ljudi je jako puno i mi smo ponosni jer nam je Bog dao mogućnost da se družimo s tim ljudima. Dakle, darivanje krvi nije samo u prostorima transfuzijskih, ovlaštenih transfuzijskih jedinica koje mogu uzimati krv u cijeloj Hrvatskoj, nego i na organiziranim akcijama koje Gradska društva Crvenog križa organiziraju. Zaliha za sada ne manjka, no ali ako zafali neke krvne grupe, reagirat će se brzo. Grad Bjelovar uspio je dobiti vaučer u vrijednosti od 15.000 eura za nabavu i postavu opreme za bežični pristup širokopojasnom internetu. Riječ je o inicijativi Europske komisije Wi-Fi for EU, kojom se želi osigurati besplatan pristup bežičnom internetu svim građanima u javnim prostorima. I Bjelovar se priključio brojnim hrvatskim gradovima koji su od Europske komisije dobili vaučer vrijedan 15.000 eura za nabavu i postavu opreme za bežični pristup širokopojasnom internetu. Riječ je o inicijativi Europske komisije Wi-Fi for EU, koja je pokrenuta 2018. godine, a kojom se želi osigurati besplatni pristup bežičnom internetu svim građanima Europske unije u javnim prostorima. Bilo je tu nekih problema vezano za javnu nabavu, međutim, evo, uspjeli smo to sve posložiti na vrijeme, jer jako su komplicirane procedure koje treba ispoštivati da bi Europska komisija isplatila voucher od 15.000 eura. Kao što znate, jako puno gradova u Hrvatskoj se javilo upravo na taj projekt. Razlog zašto se Europska komisija odlučila je upravo popularizacija digitalizacije javnih usluga, interneta, omogućavanje besplatnog interesa širokoj masi ljudi, i tako smo i mi upravo u gradu Bjelovaru odlučili u samom centru grada na nekoliko točaka omogućiti besplatni internet. Mislim da radi dobro, da smo pokrili ono što smo htjeli, to je to za sada. Znači, dalje se može širiti dalje, ako grad odluči se širiti, možemo to proširiti. Ali evo, za sad je, znači, tih 6 točaka koje je gradonačelnik rekao i to je to. Znači, 30 mega je po svakom APU, znači 50 korisnika minimalno se mora spojiti, ovaj se može 200, ali to je onda previše. Znači, 50 je, traži unija. Središnji gradski trg nije bilo moguće pokriti internetom zbog krošnji drveća, no zato se bez imalo problema može surfati kod gradske uprave, u Tehnoparku, Gradskom muzeju, Narodnoj knjižnici Petar Preradović, Omladinskom domu, KMC-u i na gradskom korzu. U Sisačkoj Lonjskoj ulici završeni su radovi asfaltiranja i uređenja pješačke staze u dijelu od ulice Ivana Bakrana do ulice Vanje Radauša. U sklopu radova uređena su i parkirališna mjesta ispred dječjeg vrtića Različak i ugibalište za autobus, a radove je obišla gradonačelnica Siska Kristina Ikić-Baniček. Osim što su u Sisačkoj Lonjskoj ulici izvedeni radovi asfaltiranja i uređenja pješačke staze u dijelu od Bakranove do Radauševe,
Asfaltiran je i odvojak prema niskoenergetskim kućama, gdje je također izgrađen nogostup, te je asfaltirana i ulica Vanje Rada Uša. Završetkom ovog projekta napravili smo nešto što dugo, dugo godina stanovnici ovih kuća i u Vanje Rada Uša i u Lonjskom i u ovom odvojku gdje su visokoenergetske kuće očekivali. Dakle, kuće su davno napravljene, međutim nikakva prometnica nije postojala, čak ni sa lošim asfaltom. To je razlog i zašto su radovi trajali malo duže i zašto je ukupna vrijednost ovog projekta koji obuhvaća dakle prometnicu od Bakranove do Odranske, uključujući Vanju Rada Uša i uključujući odvojak prema tim niskoenergetskim kućama, košta ukupno 3,5 milijuna kuna, dakle unutra i PDV. Uredili smo parkiralište ispred dječjeg vrtića Različak, uredili smo ugibalište dakle, za autobuse i sada je ovo dakle, prometnica kakvu ovakav kvart i kakvu ovi ljudi zaslužuju. Izvođač radova u Lonjskoj i ostalim ulicama su ceste Sisak i Toni Gale. Na lokaciji dakle Lonjske, dakle sa druge strane Bakranove je lokacija gdje želimo graditi POS-ove stanove. Budući da je iskaz interesa bio više nego adekvatan, nastavljamo dalje sa APN-om dakle, proces izrade dokumentacije, natječaja i svega toga kako bi na Zelenom brijegu gdje zaista ima puno obitelji, puno mladih obitelji, ovo je najbrže rastući dakle, dio grada Siska i što se tiče gradnje i što se tiče broja stanovnika, da ovdje napravimo stanove u kojima bi dakle svoje obitelji i mlađi, ali i oni koji nisu imali do sada priliku riješiti stambeno pitanje mogli riješiti. Na Zelenom brijegu građani mogu očekivati i uređenje kanalizacije te nova asfaltiranja, posebice na sjevernom dijelu zvanom Zgmajna. Postoje različiti oblici psihičkog nasilja, no postoji mobing. On je oblik agresije koji se najčešće lako prepoznaje, ali isto tako ponekad može biti skriven i teško ga je opisati jer tanka je nit između rukovođenja čvrstom rukom i mobinga. Nemoguće je nabrojati sve što se može smatrati mobingom, ali treba imati na umu da je to način ponašanja u kojem će jedan ili više ponavljajućih incidenata pokazati o čemu se radi. Mobing je specifičan oblik ponašanja na radnom mjestu gdje jedna ili više osoba psihički zlostavljaju, maltretiraju drugu osobu, ugrožavaju njezino dostojanstvo, ugled, čast, osobni integritet. A sve sa ciljem da se ta druga osoba ukloni sa radnog mjesta, da ih se na neki način eliminira ili zapravo jednostavno onaj koji vrši mobing ima bolesnu želju iživljavanja maltretiranja žrtve. No koje su karakteristike osoba koje vrše mobing na drugima? Nekakve osnovne, ajmo reći, karakteristike mobera, osobe koja mobingira, koja zlostavlja, uznemirava drugu osobu, da se radi zapravo vrlo destruktivnim osobama, o vrlo narcisoidnim osobama, osobama koje ne prepoznaju demokraciju, osobama koje su destruktivne, koje imaju, čak ne moraju imati nekakav, nikada za mobing nema opravdanja, ali jednostavno imaju tu bolesnu želju, potrebu sebe prikazati, uvećati kao radnika na način da se iživljavaju, maltretiraju na drugom radniku ili radnicima. Jer često je slučaj da nije problem samo između mobera i jedne žrtve, već mober ima i puno više žrtvi. Osobe koje vrše mobing na drugima definitivno su osobe koje imaju labilan karakter. Za psihičke poremećaje općenito nekakva takva stanja, to će znati prepoznati i liječnici i ljudi koji su psihijatri i psiholozi, ali sigurno da to nije nikada opravdano ponašanje, ne može postati nikakav opravdani razlog. Sad, koji razlog stoji u tom njihovom ponašanju, ono je nedopušteno i tu zapravo treba biti kraj. Udruga za pomoć i edukaciju žrtava mobinga postoji već niz godina i jedina je takva u Hrvatskoj. Općina Krašić poboljšava komunalnu infrastrukturu i u svojim manjim naseljima. Tako je ovih dana počelo uređenje odvodnje u Krupačama, gdje su oborinske vode činile velike štete poljoprivredi. Komunalna infrastruktura u najvećem dijelu općine Krašić je izgrađena i uređena. Novim projektima želi se poboljšati vodoopskrba, elektromreža, uvodi se i nova štedljiva LED rasvjeta. Pred realizacijom su i projekti uređenja dijela nerazvrstanih cesta. I u pojedinim naseljima poboljšava se postojeća infrastruktura kako bi se podigla kvaliteta života u njima. U Krupačama, u središnjem dijelu općine, počeli su radovi na uređenju odvodnje oborinskih voda. Mali odvod, znate, ove površinske vode kaj dođaju pa se to da se odvodi, ne. I sad ćemo se spojiti u onaj šahtak da bi
tako da bi voda išla dole. No. Imamo uistinu na dvije lokacije jako velike i često probleme kod svakih jačih padalina, pljuskova i onih obilnih, da kažem, bujica. Dva, tri gospodarstva su na neki način praktički ugrožena jer im poplavi cijela dvorišta i pomoćne objekte, poljoprivredne objekte, ali čak i stambeni je ugrožen. Tako da smo evo, ovom investicijom koja iznosi neki 100.000 kuna, ja vjerujem, a koja će biti gotova kroz neki tjedan dana, taj problem dugoročno riješili. Postavljaju se betonske kanalice za odvodnju površinskih voda i na toj jednoj dionici, znači na jednom od tih većih problema, velik je uspon, ulica se nalazi u strmom usponu, tako da će doći novi sloj asfalta. U ovome dijelu općine oborinske površinske vode čine velike štete gospodarstvima. Moram kazati da su ta gospodarstva prije svega poljoprivredna, znači strogo obiteljska poljoprivredna gospodarstva koja žive samo od poljoprivrede, tako da mislim da je još i važnije evo da se njima spriječe veće štete, jer da bi mogli dalje evo i razvijati svoja gospodarstva, povećavati, a to rade. Ja se nadam da će biti uspješni i nadalje u tome, najmanje kao što su bili i do sada, da ćemo im evo na taj način izaći u susret i pripomoći da lakše rade, gospodare i stvaraju nove vrijednosti na svojim imanjima. Stvaranjem kvalitetnijih uvjeta života osigurava se ostanak i opstanak u tim selima, a želi se potaknuti i porast broja novorođenih. Što se tiče općine, evo, imamo određene mjere koje su, što se tiče novorođene djece, ja bih rekao, evo, dosta lijepe, dosta dobre, od 2500 kuna pa nadalje do 10.000 kuna za novorođeno dijete, ali ja se nadam da ćemo uspjeti i uz ove sve evo, štednje koje nam slijede zbog korona virusa koji je sve poremetio, prihodi općine i svih općina će biti sigurno manji, da ćemo uspjeti još dodatne mjere koje planiramo, a to je da bi se evo uvelo poticaj za mlade obitelji koje rade projektnu dokumentaciju i svode građevinsku dozvolu, da općina tu jedan lijepi dio sufinancira, znači projektne dokumentacije za ishođenje građevinske dozvole i da na taj način potaknemo i damo pripomoć da se mlade obitelji lakše skuće, kako bismo mogli to kazati, po domaće na području općine Krašić i da ostanu tu živjeti. Općina Krašić svojim prirodnim okruženjem i svojom dolinom kardinala uz prostorno i urbanističko uređenje u kojemu su ugrađene sve pojedinosti od komunalne infrastrukture do objekata društvenog standarda, mjesto je ugodna življenja. Njezin geografski smještaj ni 50 km od Zagreba, 30 od Karlovca i jedva 15 od Jastrebarskog na vratima Parka prirode Žumberak-Samoborsko gorje čini njezinu privlačnost za život još većom. Slična dotjerivanja infrastrukture kao u Krupačama slijedi i u drugim naseljima gdje se za to ukaže potreba. Prirodoslovno-matematički fakultet jedan je od najgore stradalih u potresu. U sravnjene predavaonice uništene su i vrijedne znanstvene opreme i pomagala. Šteta se za sada popela na 20 milijuna kuna. Stoga je PMF pokrenuo humanitarnu akciju skupljanja donacija pod nazivom Za naš PMF. Potres 22.3. Prirodoslovno-matematičkom fakultetu donio je štetu od za sada 20 milijuna kuna. Pri tome je najviše stradao biološki odsjek na Rooseveltovom trgu. U nadi za što bržom obnovom ovoga fakulteta, kojeg za sada pohađa 5000 studenata, pokrenuli su humanitarnu akciju Za naš PMF. Zapravo nema zgrade PMF-a koja nije dobila barem nešto od oštećenja od potresa. Međutim, ove starije zgrade, osobito zgrada na Rooseveltovom trgu 6, koja je kompletno od cigle, dakle tu nema armatura nikakvih, kraj 19. stoljeća je pretrpjela najveća oštećenja. Stara gradnja i dotrajalo zgrade učinila je svoje, pa tako na PMF-u nije dobro prošla niti vrijedna znanstvena oprema poput mikroskopa. Je nešto štete i u praktikumima, više u prosutim nekim kemikalijama, odnosno nešto što se porušilo, što je popadalo i štete na opremi, nažalost. To je suptilna, sofisticirana oprema koja kad se malo strese, nek vam dođe prašina, to su onda servisi, jedan servis jednog uređaja zna koštati po 10.000 eura. Većinu troškova štete, kako bi se fakultet što prije osposobio za znanstvenu i nastavnu aktivnost, fakultet sanira iz vlastitoga proračuna, a kako su ta sredstva ograničena,
a konačan izračun štete može samo još uvijek rasti, pokrenuli su humanitarnu akciju kojom bi trebali unaprijediti obnovu zgrade i opreme. S obzirom na razinu oštećenja i na novce koji trebaju, a htjeli bismo zgrade popraviti tako da možemo nastaviti normalan obrazovni rad i znanstveni rad u tim zgradama, pokrenuli smo humanitarnu akciju, pa evo ovom prigodom pozivam sve ljude dobre volje, sve institucije, odnosno pravne osobe, gospodarstvenike, naše alumne, da podrže ovu akciju i da pripomognu financijski da se PMF što prije obnovi. Pročelnica biološkog odsjeka Ivančica Ternjaj provela nas je biologijom na Rooseveltovom trgu, te nam je veoma brzo postalo jasno zašto je upitno hoće li se zgrada osposobiti za nadolazeću akademsku godinu. Uz rupe na zidu, uništene predavaonice i uništenu znanstvenu opremu, PMF-u nije potrebna samo novčana pomoć. Možete, ne znam, ponuditi nekakvu drugu pomoć već prema tome što bi se moglo na neki drugi način riješiti, ne znam, u donaciji možda kakvih namještaja ili slično jednoga dana kada, ili možda kakve opreme ukoliko, ili servise opreme ukoliko je moguće. Stoga ako želite pomoći Prirodoslovnom matematičkom fakultetu da što prije stane na noge te započne sa znanstvenom i nastavnom aktivnošću, javite im se ili uplatite na njihov račun, a podatke za uplatu možete naći na njihovim službenim internetskim stranicama. Slijedi pregled kratkih vijesti. Potpisani su novi ugovori za poticanje malog i srednjeg poduzetništva, poručuju iz grada Grubišnog Polja. Naime, temeljem javnog poziva za dodjelu bespovratnih potpora za poticanje malog i srednjeg poduzetništva na području grada Grubišnog Polja za 2020. godinu, 17 poduzetnika i obrtnika podnijelo je zahtjeve i dobilo sredstva, a na raspolaganju je još 153 tisuće kuna. Svi zainteresirani i dalje se mogu prijaviti na javni poziv, a treba reći i kako potpore za početnike iznose maksimalno 12 tisuća kuna, dok se za kupnju strojeva i opreme može dobiti najviše 15 tisuća kuna. Nakon Krapja, Čigoća i Repušnice, javna ustanova Park prirode Lonjsko polje za posjetitelje će uskoro otvoriti i centar Crna roda u Osekovu. Radovi su pri završetku, a Crna roda će imati tri atraktivna vidikovca za uživanje u prirodi te će biti postavljena nova signalizacija. Tu će se provoditi edukativne i promotivne aktivnosti. U izvedbi projekta Crna roda u Osekovu vrijednog 20 milijuna kuna, javnoj ustanovi Park prirode Lonjsko polje partneri su Sisačko-moslavačka županija i grad Popovača, a sve se odvija uz potporu Županijske razvojne agencije Simora. Prijemni centri za posjetitelje doprinose turističkom i ekonomskom rastu ponude, a prema najavi javne ustanove Park prirode Lonjsko polje u suradnji s gradom Siskom u planu je gradnja ornitološkog centra Čigoć. Uz infrastrukturu za posjetitelje i djelatnike parka, centar bi imao i prihvatilište za ozlijeđene zaštitne vrste ptica i životinja, kao i pješačke staze. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnjih vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još i vremensku prognozu. Želim vam ugodnu večer.